se zvalo povuci, potegni, iščupaš repu. Drago mi je. Podsjeti mi se na šta. Da, da, Ljubica Štajduhar. Stanovala je u Tomićevoj ulici kod Uspinjača. Naši vjerni drugovi, marljivo smo radili i učili, pa smo stekli lijep broj prijatelja i drugova. Vi će nam drugovi biti vjerni do kraja našeg života i svuda će ići s nama. Nikada nas neće iznevjeriti i mnogo će nam puta priskočiti u pomoć. Ti novi vjerni drugovi koje smo stekli jesu slova što smo ih upoznali u ovoj knjizi. Teško onome ko je bez tih drugova. Što da postanem kad odrastem? Sviđa mi se mnogo zvanja, ali ipak bih volio biti geograf, a to nije daleko od povijesti. Znam i točno te knjige iz koje sam precrtavao, da, da. Da, sad govorim sasvim suprotno od ovoga što sam tu nacrtao. Ako Turci ubiru harač, jer smrt Smailage Čengića, to je jedino što smo mogli znati sad. Ja sam čitam te dokumente, malo je drugačije. Jako krivo, pratim po medijima kad dođe do nekakvih tema pa se netko raspriča kao stručan o Turcima ili o Muhamedu ili takvim temama, onda je to razina ovoga. Iz 56. u osnovne škole, uglavnom. Kako je neizmjena razlika, ono, ovo doba moje niže osnovne škole prema današnjemu, to je gotovo kao stari Egipat udaljeno, jer vidi se po sadržajima. To je još bilo jako agrarno društvo. Mi poljske radove na selu smo morali učiti to u današnjim školama. Kakvi, nema više ni sela, tako reći. Dobro je učiti svašta toga što vjerojatno neće nikada trebati. Dobro je to, ima to neki smisao. Zašto mora sve biti striktno utilitarno?